Dobar dan. Dobrodošli u Mala Sena online, dan 67. Danas ću pričati o snjeguljici. Na jednoj od najljepših, najpopularnijih priča, bajki. E, nadam se da me sad čujete i da se svi čujemo, da idemo uživo, da mi se ne dogodi kao prošli put da sam pričao, a da me nitko nije ni čuo ni vidio. No da. Neću pričati bajku, naravno, jer svi ju znamo i, i, nema potrebe trošiti vrijeme na to. Ja bi se rađe fokusirao na motive, na arhetipove, na simbole koje srećemo u cijeloj, u, u toj bajci, jer naime uvijek kad čitamo ili slušamo bajku, uvijek se pitamo, a o čemu se zapravo u bajki radi? Naime, sve bajke imaju svoja čudna, tajnovita i čarobna bića, imaju događaje preko granica realnosti. Tako i u Snjeguljici ima puno tih motiva koje treba razjasniti da bismo bolje razumjeli i samu bajku i ono što nam ona želi reći. Bajka počinje sa Snjeguljićinom majkom koja u zimi pada snijeg na prozoru crnom ebanovine, gleda snijeg i tri kaplje krvi joj padnu na snijeg, ona pogleda te tri kaplje krvi na bijeloj podlozi snijega i zaželi, o oh, kad bi barem ja imala kćer koja bi, imala, koja bi bila bijela kao snijeg, crvena kao krv i crna kao ovaj okvir vrata od prozora od ebanovine to je početak e, snjeguljice i kada se dijete rodi uistino e, ima lice bijelo kao snijeg kožu usne crvene obraze kao, kao krv i kosu crnu kao kao što je bio prozor no e, te tri boje nam odmah u početku određuju i sadržaj bajke. O čemu se zapravo u bajki radi? Te tri boje određuju izgled idealne žene kako je postojala u srednjem vijeku. Bijela put, vrlo svjetla bijela put, crvenilo usana i obraza i crna kosa. To je bio ideal žene, pogotovo ovo bijela put i crvene usnice tu, ta, taj motiv i te, te, te tri boje susrećemo u mnogim bajkama i pričama čak istovjetne motive u parsifalu kada parsifal nakon što je bio sa flore, dakle bijeli cvjetak, blansfr koja je bijeli cvjetak opet ta bijela boja kada putuje u potrazi za svetim gralom u jednom trenutku Isto tako tri kaplje krvi mu padnu na, na, snijeg i on pogleda i sjeti se Blanche Fleur i zaželi se vratiti k njoj. E, sjetite se e, ljepotice iz isto tako crvena ruža na bijelom snijegu. To su sve e, simboli i motivi koje nam kazuju o razumijevanju ženske ljepote u srednjem vijeku. Dakle, Upravo to je ono što je snjeguljica. Tako dolazimo i do glavne teme e, ovog, ove bajke, a to je ženska ljepota. Što je to lijepo i što je to ljepota? I e, da se odmah prisjetimo i onih pitanja koje se uvijek moramo postavljati. Gdje to se bajka dolazi, ka, događa, kada, o čemu se u bajci radi? i zašto je uopće bajka ispričana. Prije svega, koje je glavno lice ove bajke? Ženska osoba. Rekli smo da se sve bajke događaju unutar, u psihi, u, u biću onoga koji priča bajku ili koju bajku čita i identificira se sa tom bajkom. Žena je glavno lice ove ove bajke. Pa isto onda tako možemo reći da je, da je snjeguljica samo jedan dio ženskog bića. Onaj drugi dio je mačeha. Budući da je majka umrla na porodu, mačeha se tu pojave kao uglavnom u svim bajkama, nema majke, nego uvijek je mačeha, koja reprezentira ono zlo u, u nama, u ženskom biću u ovom slučaju, sve ono zlo, sve ono što je uh, uh, crno i tamno, što onda Jung po arhetipovima identificira kao sjenu. Dakle, uh, stepmother, odnosno mačeha, je ono oličenje zlog. I ona ima svoj, uh, svoj ča, svoje čarobno zrcalo u kojem se naravno gleda i stalno kontrolira je li ona najljepša ili nije dakle glavna tema je ljepota ljepota žene i gdje je ljepota žene u početku dok je snjeguljica još mala ona je najljepša žena na svijetu zrca ogledalce ogledalce po starom prijevodu kojeg sam ja znao kao, kao dječak tko je najljepši na svijetu i naravno zrcalo odgovara ti si najljepša na svijetu a zrcalo je uvijek muško Zašto? Zato što je zrcalo, samo po sebi, uvijek arhetip onog prozora, onog površina jezera u koje se gleda Narcis. To je glatka površina u kojoj gledamo sami sebe. I to je portal kroz koji vrata, kroz koji ulazimo u našu podsvijest. I tamo iz podsvijesti govori nam muški glas. Ženama naravno govori muški glas jer je to animus, to je muško u ženi koji govori a ti si najljepša na svijetu, a, ti si najljepša. I e, svaki put kad se gledamo u uz, zrcalo vidimo sebe, ali isto tako i e, komuniciramo sa onim posvjesnim, nesvjesnim unama. Ima puno i bra, priča, ne samo bajki, što se događa iza zrcala. Iza zrcala događa se naša nesvijest. Naše nesvjesno u kojem postoje svi arhetipovi u kojima pričamo već ne znam koliko tjedana. Dakle, muški glas, animus, odgovara ti si najljepša na svijetu. Ali što gleda mačeha kad se gleda u zrcalo? Ona gleda svoj vanjski oblik. Ona gleda ono što pripada u svijest, njezinu svijest. Ono što vidim, to su osjeti ono što vidim što čujem što mirišem što kušam što... dakle tih pet osjeta je ono što čini našu svijest i naš ego dakle naš ego koji se može kontrolirati je najljepši na svijetu međutim kako je snjeguljica rasla i postojala sve većom a to je unutarnji svijet žene, to je unutarnji svijest, rekli bismo u našem kršćanskom, u tradiciji, to je naša duša, duša koja raste u ženi. I sad imamo dualizam, očiti dualizam u cijeloj bajci u kojoj je mačeha reprezentira svijest, svjesno fizičko tjelesno i govori ja ko je najljepši da tvoje tijelo je najljepše tvoja kosa tvoje, tvoje, tvoje tijelo tvoje lice ti si stvarno najljepša na svijetu međutim kada je prošlo određeno vrijeme u kojem duša raste i odrasta i kada po bajci ta, ta snjeguljica ima negdje sedam godina zrcalo koje nikad ne laže što je vrlo važno Uh, uh, za spomenuti, jer zrcalo nikad ne laže i zrcalo će vam uvijek da reći istinu o vama kad se gledate i govori o meni svaki put kad se pogledamo u zrcalo, samo se stresem jer mi zrcalo točnu istinu kaže o meni pa mi kaže, amo moj Ivica kako si ostario i tako dalje a ja znam da duboko u meni leži jedan mlađi, puno, puno ljepši Ivica od mene kojeg, kojeg sam duboko u sebi pohranio. Tako i e, mačeha, kada progovara, ona isto stari s vremenom, sjetite se što sam govorio o vremenu u bajkama, u vremenu bajke traju u određenom vremenu, pa kako snjeguljica duša raste i sazrijeva, tako i tijelo stari i raste i naravno da u određenom trenutku tijelo više ne može biti onako lijepo kao što je bilo nekada. I u tom trenutku kada Snjeguljica ima sedam godina, zrcalo kaže ti si lijepa, ali je e, Snjeguljica ljepša. U tom trenutku Mačeha potpuno poludi, pozove lovca i kaže da ubije Snjeguljicu. Lovac uzima Snjeguljicu i dolazi u, u šumu ne bi li ju ubio. Međutim, tu se smiluje i umjesto snjeguljice nju pusti i ubije umjesto nje divdu životinju, izvadi pluća jetru i donese uh, uh, mačehi. Rekli smo da je zrcalo koji govori muškim glasom vrlo direktno i, i uh, okrutno u istini koju govori. Lovac u ovom... Uh, nesvjesnom svijetu, bi isto tako mogao pripadati promjenjenom uh, animusu. Animusu koji u, uviđa da je ne tjelesno, nego duhovno, toliko puno lijepo da, da se ne isplati žrtvovati. I on, cijenjeći tu ljepotu, duhovnu ljepotu, pušta snjeguljicu, a donosi jetru i... I, i pluća. Jetra je e, u svom simbolizmu vrlo značajna, jer to je organ koji pročišćava krv. To je, dakle, ono čišćenje, sve ono što, što purgatori jedan u kojem se naša duša čisti. Isto tako, pluća su usko povezana s onim što kinezi nazivaju qi, dah. Znate sami da je dah i duh, imaju isti koren u staroslavenskom i, i dh to je staroslavenski dh koji je i duh i dah, pa onda kažemo zadnji dah, zadnjim dahom odlazi i, i život. Dakle, to su organi koji, koji vrlo, vrlo riječito govore o, o um, unutarnjem životu same mačehe, odnosno tog lica o kojem se ovdje radi, a to je žena. Dakle, snjeguljica odlazi... Preko sedam brda i sedam dolina kroz šumu. Već smo davno rekli da je šuma uvijek um, život uh, nesvjesno, dubine koje, koje mora se proći uh, i, i prolaziti, ne bi se u tom procesu individuacije došlo do samoga sebe. I to upravo radi snjeguljica. U nesvjesnom biću ona putuje kroz sedam brda i sedam dolina, dok nije došla do kućice. Kućica je uh, ona, to je njezino boravište, to je mjesto za uh, nju, ono što ona jest, za self, ono, uh, su, uh, jastvo. U, tom, uh, u toj kućici, u tom prostoru u kojem je smješteno jastvo, uh, snjeguljica raste, ona raste i formira se. Kako se formira? Formira se uz pomoć sedam patuljaka. Primijetili ste već naravno da je sedam brda i sedam dolina, sedam e, patuljaka, broj sedam koji je e, toliko krucijalno važan, pogotovo u kršćanskoj e, mitologiji i e, u kršćanstvu broj sedam kao savršeni broj, ne samo u kršćanstvu, savršeni broj označava sedam sedam smrtnih grijeha, sedam darova duha svetoga, sedam dana u kojima je Bog stvarao svijet, sedam je savršeni broj. I uh, u, tih, u toj kućici gdje živi sedam patuljaka, snjeguljica raste. Što rade patuljci? Tko su uopće patuljci? Mogu bi neko ovoga reći pa da patuljci postoje pa onda patuljci tako i rade u rudniku. Naravno patuljci barem u ovom konceptu duboko u šumi ne postoje, oni su arhetipovi, oni su simboli arhetipskog nesvjesnog svijeta jer oni rade duboko u rudniku duboko u rudniku to su opet podsjećam na ostale bajke to su bunari to su ponori to su duboke, duboke morske dubine sve ono što je duboko pod zemljom to je zemlja smo mi a duboko u nama su rudnici u kojima naša duša raste i kopa u tim dubinama ono što je najvrijednije to rade patuzi oni kopaju zlato i diamante, drago kamenje. To su e, vrline, to su one vrijednosti koje čovjek u sebi mora njegovati i iskupljati duboko u dubinama svojima da bi, da bi duša bila rasla i da bi bivala sve ljepša i ljepša. Ovdje hoću reći jednu riječ o, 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 rije, o, o riječi lijep. E, u, u grčkom e, jeziku e, lijep se često prevodi kao kalos a kalos ujedno znači i dobar dobar znači lijep u staro i grčko doba bila je velika diskusija o tome lijepo je, da li je lijepo dobro ili je li dobro lijepo i ta filozofska rasprava prestala je nakon, nakon određenog vremena ali u doba staro doba riječ lijepo kalos i se podrazumijevalo sa dobrim. Prema tome, patuci kada skupljaju sve vrijednosti duboko u nesvjesnome, spje, stvaraju ljepotu, ali i dobrotu. To se događa na razini nesvjesnoga. Na razini svjesnoga mačeha, vještica, tijelo je zlo tu moram reći o konceptu zla nešto u kršćanstvu a snjeguljica je sva e, puna kršćanskih motiva i asocijacija u kršćanstvu zlo se definira kao đavo svijet i tijelo dakle zlo tijelo je zlo pa robovati svom vlastitome tijelu i svome, svome izgledu o, zrcalo u gledalce u tko je najljepši na svijetu i ajmo po, po botoksima i po svemu što si radimo na, na svojim licima i na grudima i na na ostalim dijelovima tijela brinući se o našem fizičkom izgledu je po kršćanskom nekom nauku zlo jer je tijelo zlo, jer nas iskušava sa raznim iskušenjima i tako dalje svijet i džavo. E, Dakle, zla vještica, zla, ona je zla jer se brine o svojoj fizičkoj ljepoti, preko zrcala, ups, preko zrcala e, razumije da je snjeguljica živa. I ona ju odluči u eliminirati, ubiti. I to pokušava tri puta. Jedan put donosi pojas, drugi puta češalj u kosu i treći put e, jabuku. Ta tri pokušaja su usko vezana uz izgled e, snjeguljice. Bijela kao snijeg, crvena kao krv, crna kao ebanovina. E, prvi put donosi čipkastu steznik da se, da se stisne. To se odnosi na bijeli dio života djevojke ili žene to je onaj rani period u, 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 u kojem je snjeguljica bila kad je išla u šumu to je, to je 7-8 godina nakon toga je crveni, crveno razdoblje to je crveno razdoblje to smo govorili kad smo pričali o, o crven kapici to je, to je početak zrelosti seksualne spremnosti i svega onoga što čini mladu ženu crvena ruža u u, um, u ljepotici zvijer kao simbol ženskog genitalnog organa to je vrlo važno znati to je crvena ruža e, crveno i onda crno zrelost smrt spiritualna zrelost ali isto tako i, i simbol e, seksualnosti to je, to je dakle e, tri razdoblja u životu žene od djetinjstva preko zrelosti pre, seksualne zrelosti do do starosti i onda ta tri pokušaja su usko vezana uz, uh, uz tri pokušaja vještice da ubije snjeguljicu ne uspjeva uz pomoć koga patuljaka patuljaka koji ju spašavaju od tih pokušaja da ju se ubije uh, no međutim zadržat ćemo se mrvicu na, na, na jabuci jer je jabuka prejaki simbol kršćanski simbol koji nam govori o tome kako je cijela snjeguljica zapravo kršćanski e, m, intonirana i govori nam o smrtnom grijehu. Dakle, smrtni grijeh je onaj koji dovodi u opasnost snjeguljicu da ju ubije. Smrtni grijeh je narodno ona ista jabuka koju je isti đavo preko zmije u, u rajskom vrtu, a ovdje vještice mačehe, ponudio e, e, Evi, a Eva onda Adamu, tako i ovdje vještica nudi e, jabuku snjeguljici i snjeguljica uz malo oklijevanja zagrize jabuku i umre. To je smrtni grijeh. Naravno, ovdje je jabuka, crvena jabuka, vrlo žestoki seksualni simbol. Iako u originalu i u Bibliji jabuka nije eksplicitno seksualni simbol, nego je to plod sa drva spoznaje dobra i zla. Kroz vrijeme se ta, ta, taj simbol promijenio u crvenu jabuku koja danas označava ljubav i sve ono što je vezano uz seksualnost. To joj je jadnici zapelo u grlu. I ona je jednostavno pala ehm, patuci su ju stavili u stakleni lijes jer je ona zadržala crvenilo obraza i, i usana ali je umrla tu smrt prividnu smrt i, e, srećemo u bajkama posebno u trnoružici trnoružica u kojoj e, Mlada djevojka, isto tako kad se nabola na, na, na kolotur od vrete, na Vreteno, isto je tako umrla sto godina. To je, to je razdoblje u kojem djevojka, to je vrijeme praktično od sedam od godina kad je snjeguljica otišla u šumu, pa do ranog adolescentnog doba, to je tih sedam godina, vjerojatno od sedme godine do četrnaest gdje snjeguljica živi u prividnoj smrti. To je vrijeme kad se inkubira sve ono što će ona nastati u životu, a to je lijepa, mlada žena. I u staklenom kovčegu koji je staklo je zrak, duh, dakle ona je praktički živa. I sad na kraju cijele bajke dolazi dotični princ jadna je sudbina prinčeva u bajkama oni služe samo da daju zadnji poljubac vrlo su rijetke bajke u kojima je princ i kraljević glavno lice. Uvijek su to neki seljaci, neki jadnici, blesani koji uspiju sa svojim šarmom zadobiti ljubav princeze, a vrlo su, vrlo malo bajki o kako biti pravi muškarac. Pričao sam jednu od tih bajki od, od Željeznom Ivanu. Parsifal je, je druga bajka koja je jedna, tako relevantna o muškarcima. No, ovdje u Snjeguljici kao i u Trnoružici, vrlo slično, ako ne identično, princ Kraljević dolazi, poljubi e, snjeguljicu i snjeguljica iskašlje tu, tu, tu grešnu e, jabuku, oživi i živjeli su sretno do kraja života. Po nekim verzijama, i sama mačeha je došla na, na, na svadbu ali je bila kažnjena tako da je morala plesati do smrti Puh, vrlo bizaran način ubijanja nekoga ali e, još samo jednu riječ o kraljeviću i princu taj poljubac to je božanski poljubac o tome božanskom po poljucu sam već govorio naime po e, kršćanskoj doktrini od grijeha počinjenog grijeha spašava samo ljubav božja i ljubav božja je i ljubavni poljubac koji je e, spiritualni poljubac a ne tjelesni poljubac i kraljević sjetite se i u bibliji i u i pjesmi nad pjesmama e, vrlo se često i sam isus krist naziva zaručnikom zaručnikom crkve zaručnikom djevica i e, taj božanski poljubac rješava snjeguljicu grijeha, ona oživljuje kao sada odrasla mlada žena koja je spremna za puni život e, žene, ali čistoga, sačuvana duha, bez grijeha, njegovana u unutarnjim vrijednostima, zahvaljujući naravno patuljcima, tim, tim darovima duha svetoga darovi duha svetoga, sedam darova koje njegujemo u sebi da bismo sačuvali čistoću i bjelinu naše duše, da bi se sačuvali od grijeha koji dolazi od zlog i da bi bili poljubljeni božanskim poljubcem od Kraljevića. Eto, to je vrlo ukratko o, o temama i motivima unutar Snjeguljice nadam se da ste, da ste me uspjeli pratiti i da smo uspjeli zajednički razumjeti kako se tu radi o ženskoj duši u jednom drugom kontekstu kontekstu srednjeg vijeka ranog, ranog srednjeg vijeka i onda kasnijeg razvoja pod kišobranom kršćanstva i kršćanskih vrijednosti eto o tome toliko o, o, o snjeguljici Uh, drago mi je da sam to ispričao jer, jer dulje vrijeme sam se bavio o snjeguljicom i razmišljao o čemu se zapravo o snjeguljici radi i drago mi je da sam to imao priliku podijeliti s vama. Hvala vam što ste me slušali i čujemo se neki drugi put. Doviđenja.